Siče, Mjesto u općini Nova kapela nakratko se vratilo u prošlost kako bi prikazali kako se nekada živjelo. I to za potrebe snimanja kalendara za iduću godinu. Kudranje Siče, sada već treću godinu za redom priprema svoje izdanje kalendara. Tema ove godine je što su jeli naši stari. Ono što želimo prikazati kroz godinu, kroz vrijeme, kroz dan, doručak, ručak, večeru, kirva i svatove, hranu koja se tada objedovala na našoj našem području. Za danas smo pripremili preko 65 vrsta različite hrane. Svake godine je jela, svake godine nešto. Imali smo ljepotice, pa smo prošle godine imali isto tako neke scene, ajmo reći, u, u starim kućama, starim domaćinstvima. Ove godine je hrana, znači jedno smo došli na ideju da vide ljudi nekad kako se nekad jelo. Znači nismo opet prikazali sva jela, jer jednostavno nemoguće na stolu, a je ručak prikaza sve što se ručalo u tom danu. Znači išli smo na ona glavna jela koja su recimo bila svakidašnja. Nastavak je ovo rada na očuvanju bogatstva običaja sela Siče. Ideja je ovoga rasa sama i sebe, znači pošto smo čuvari tradicije, običaja, pjesama, kola, govora koji je zaštićen, ono je materno hrvatsko dobro. Znači odlučili smo da kroz godinu provedemo jednu vrstu kalendara gdje se na neki način i promoviramo. Jel? I našu nošnju i te naše običaje i te naše sve nošnje koje imamo, koji smo jako bogati, tako da ovoga to je ta ideja koja je zaživjela među nama. A pazilo se na svaki detalj. Detalji su bitni u svemu, pa tako i u ovoj našoj priči. Mi smo izvorno kulturno-umjetničko društvo, zaista bazirani samo na izvornosti našega sela Sić. O važnosti kuda u Sićama govori i podatak da je član gotovo svaki treći mještanin. Nerijetke su i radne akcije kojima članovi ovoga društva žele uljepšati i unaprijediti izgled svoga sela i prostora u kojem rade. 112 članova je strani u udruzi od njih vam je 48 48 aktivnih folkloraša imamo 18 djece, a ostalo su sve članovi e, iz sela. Svi ljudi koji vole, recimo, tradiciju, vole taj folklor, oni su nam se priključili, a i također ljudi iz sela, znači, oni su uvijek tu pomognu nam i u organizaciji, naši smotri i organizaciji našeg kirvaja. Naš cilj je e, biti zajedno, biti u nekakvom zajedništvu, što polako u ovom današnjem ubrzanom vremenu se i gubi. Cilj je okupljati ljude oko sebe, družiti se, naravno sve to promicati kulturno kulturu i tradiciju našeg sela. Aktivnosti KUDA prepoznate su i u općini Nova kapela, svjesni važnosti rada folkloraša. Primjer rada KUDA radenje siče je jedan zbilja ogledni primjer gdje se vidi da članovi KUDA kojima je zadaća čuvanje tradicije i baštine svoga sela, a tako i naše općine, ovdje pokazuju kako a, uz jednu dobru ideju, jedan kvalitetan pristup, a, to se može prenijeti u i na jedan kalendar prigodni koji je prošle godine polučio izvrstan uspjeh i ove godine evo nove ideje ali sve kroz tradiciju i bašinu prikazivanje povijesti ovog kraja. Ideja o kalendaru sviđa se i samim akterima prizora iz prošlosti. Pa, super, tako je, bilo. prelipo je to. To je prelipo. To tako je bilo, tako je se jelo. Jutro je bilo, tako je jutro mi bilo. I, i, i večerom, večerom je bilo najbolje selo mliko najlakše se spava i manje sanjaš i ne, ne, ne ti koji kakri na Vile. Zalaganjem i trudom članova kuda, ali i svih mještana, straha od zaborava starih običaja u sićama nema.